Samo malo, gospodin Lazar Grujić, predsjednik stranke umirovljenika Hrvatske i predsjednik županijske organizacije stranke umirovljenika. Evo, dragi prijatelji, ja vam od srca čestitam 10. godišnjicu vašeg uspješnog rada ispred stranke umirovljenika i moje osobno. Ali vas upozoravam i pokušat ću vam skrenuti pažnju. Nemojte da 10. godišnjica vašeg rada bude i prva godina raslojavanja vaše udruge, vaše zajednice. Danas ste donijeli jednu odluku koja je i vama sigurno nije draga i nemojte krenuti stopama umirovljeničkih stranaka u Republici Hrvatskoj koje imaju 7 stranaka, a jednog zastupnika. Slovenci u svom parlamentu imaju 1 stranku i 7 zastupnika. Ako danas krenete ovim stopama, onda to nije dobro. To nemojte mi zamjeriti, morao sam reći, kazati, jer na obljetnicu, da ne bude i druga obljetnica. Ovdje govorimo, moramo radi istine reći, da, bio sam predsjednik županijske organizacije Hrvatske stranke umirovljenika, član stranke umirovljenika i potpredsjednik Hrvatske stranke umirovljenika. Izašao sam iz stranke zato što se nisam slagao sa politikom koja je vođena iz razloga sa mojim dragim prijateljima iz Hrvatske stranke umirovljenika kojima danas dobro surađujemo u županiji, u interesu umirovljenika, iz razloga što ću vam reći i ovdje danas. Mi na političkoj sceni možemo biti snažni kao što je Zagrebačka županija samo onda kada predstavljamo sebe, svoje ime i svoje probleme, ali samostalno. Na političkoj sceni u kojoj moramo vjerovati imamo 1.170.000 umirovljenika, to je naše političko tržište. Da bi oni znali kome će dati glas, mi moramo biti prepoznatljivi. Mi moramo biti samostalni. Ne možemo nastupati ni u interesu SDP-a, HDZ-a, HNS-a, HSP-a, HSS-a, ne. Još uvijek smo svjedoci 2007. godine kad je ozvanjalo nacionalnu mirovinu od 1700 kuna od HSS-a, od HSLS-a. Gdje su vam te nacionalne mirovine? Što vam želim poručiti? Ne. Ja sam danas u svojstvu predsjednika stranke umirovljenika i normalno da ću iskoristiti priliku da vam nešto kažem. Nećete mi zamjeriti. Danas govorimo i puno su nam usta županije Zagrebačke županije. I ja sam ponosan na to jer sam već treći mandat u Skupštini Zagrebačke županije. Ponosan sam na to jer sam ja taj, a to nije ni bitno, bitno je da se 1 000 000 kuna dobilo, koji je pokrenuo zajedno sa dogovorom, u dogovoru sa gospodinom Benčekom, vašim predsjednikom, iz bivšim i sadašnjim, budući izabranim, novo izabranim, dogovorili se da stisnemo županiju, da nam mora otvoriti prostor za djelovanje zajednice, ali zajednice u Zagrebačkoj županiji, svih općine i gradova, 34 koliko ih ima. I mi smo u tome uspjeli. Vjerujte mi, uz dužno poštovanje župana, nikada oni to ne bi napravili da niste vi imali predstavnike političke stranke, u onom trenutku Hrvatske stranke umirovljenika, na čijem sam čelu bio ja županije, nikada se oni ne bi sjetili i nikada ne bi to napravili. A sada da vam kažem, šta mislite, da li je Hrvatska seljačka stranka jača od nas ili ako ništa drugo, barem jednaki, a pogledajte je na državnoj razini što radi. Ima 6 predstavnika. Uveli su nam čak i harač. A da smo mi imali 6 predstavnika, jer bi mi dozvolili da se harač uveze. I zato vam kažem, ponovo se vraćam na ono, pitat ćete se što sam ja to učinio, kada tako znam lijepo pripovedati i soliti pamet, što sam ja učinio, a da to izbjegnemo. Pa svjedoci ste ovih dana i ovih mjesec, dva dana, stalno na televiziji vidite da je stranka umirovljenika pokrenula jednu inicijativu, ali uz izuzetno dobru i kvalitetnu suradnju Matice umirovljenika Hrvatske, kojega ovdje i Vinceka, gospodina predsjednika i gospodina
tajnika, bio je tu i jedan gospodin Savan, i tu je isto, uz maksimalnu suradnju, uz dogovor jedan, gdje smo mi kao stranka umirovljenika bili svjesni da moramo se ujediniti. Ali smo svjesni bili da ako mi kao stranka umirovljenika budemo tražili to objedinjavanje, samo ćemo još više napraviti razdor. Pa smo zamolili Maticu umirovljenika Hrvatske, koja je isto tako, paralelno sa nama, isto to željela, da ona bude nositelj tih aktivnosti. Danas sa ponosom možemo reći, imamo blok umirovljenici zajedno. Nemamo više 7 stranaka. Imamo blok umirovljenici zajedno i Hrvatsku stranku umirovljenika nasprot nas. Tu smo izuzetno žalosni zbog naših prijatelja, zbog Hrvatske stranke umirovljenika, što nije sa nama. Hrvatska stranka umirovljenika je institucija i mi kao takvu štujemo i želimo da nam se pridruži. I nadamo se da će se pridružiti jer nije mjesto sa Hrvatskom narodnom strankom i nije u redu da sjedi na dva stolca. Ona, ako je naša stranka, onda se nama mora biti. Tu moram još jedanput naznačiti da nije dobro da čelnik te stranke kaže da ne želi stranku starih ljudi. A naziv mu je Hrvatska stranka umirovljenika. Ne može biti pioniri. Možemo samo reći mirogojski mališani, da se malo našalimo, ali pioniri ne mogu biti u toj stranci. Moraju biti stari ljudi. I da završim na tome, da, odgovor je naš. Učinili smo sve, danas smo potpisali taj sporazum na čelu sa Maticom umirovljenika Hrvatske, Sindikatom umirovljenika Hrvatske, na kojima im ja ovdje još jedan put od srca zahvaljujem na tom trudu koji su napravili zajedno sa nama. Stvorili smo blok kojega se pribojavaju svi, blok od blizu 400.000 članova, blizu 1000 organizacijalnih jedinica. Na nama je da budemo prepoznatljivi, a prepoznatljivi ćemo biti samo onda ako djelujemo, evo sada i primjer, u Zagrebačkoj županiji, kolega Sesan je rekao, imamo dvije stranke, naš interes je upravo to i predlagali smo 1.300.000 kuna, da znate, županu, zamolio me isto da ostavimo barem ovu godinu kako je, a drugu godinu ćemo povećati. Primjer je kada zajednički nastupamo da imamo kontrolni paket, odnosno imamo situaciju koju odgovara širom i široj populaciji umirovljenika. Tu bi još podvukao samo, to ćemo vjerojatno morati na državnoj razini zajedno sa Maticom umirovljenika Hrvatske napraviti, mi moramo prekinuti stanje u kojem se nalazimo, a ono je odlaskom u mirovinu mi postajemo socijalni slučajevi. Zar smo to zaslužili za 40 godina radnog staža, poštenog odnosa prema poslu, zar smo to zaslužili što smo ostavili u nasljeđe bogatstvo koje već 20 godina rasturaju i još ga nisu uspjeli rasturiti, ali smo blizu kraja. I zato smo za to nagradu dobili harač. Ja vam se još jedan put zahvaljujem što ste me poslušali, što ste me pozvali ovdje. Želim vašoj zajednici, odnosno našoj zajednici, jer mi smo članovi te zajednice, Udruge umirovljenika, puno sreće, puno uspjeha, rukovodstvu zdravlja i svim ostalim članovima. I nadam se da ćemo u zajedništvu sve ovo što smo danas ovdje čuli i ovo što sam vam ja na kraju rekao, da ćemo zajednički odraditi. Mi ćemo biti prepoznatljivi da znate da kad dajete glas, da dajete glas stranci umirovljenika, kako se ona zvala u ovom trenutku, nije bitno da je to blok umirovljenički, ali sigurno to želite, jer ako želite glasati za SDP, onda ćete glasati za SDP, a nećete glasati s koaliciju SDP i umirovljenika. Onda imate priliku, a mi moramo biti neovisni, mi moramo biti ljudi koji smo u rukovodnim funkcijama, ljudi koji ne gledaju svoje osobne ambicije, već moraju gledati, jer smo već u mirovini, situirani smo, već moramo gledati upravo ovo što sam vam govorio, prisustvo, nazočnost u Saboru naših ruku, koje će se suprotstaviti haraču i razno raznim nametima koji idu na nejaka pleća umirovljenika i do sada su uspjevali. Ja se nadam da neće u budućnosti, uz vašu pomoć i našu prepoznatljivost. Hvala vam lijepo. Hvala gospodine Grujiću. Ja